Oni su dovezli na Šantić, na Vlašić, dovezli šleper medvjeda i pustili su. I onda kad su medvjede pustili, onda su pošli ljudima štete praviti. Ko je mogao šleper medvjeda dovezli? Dovezli u koroni, kad je korona bila. Čuj? Da. Šleper medvjeda? Šleper medvjeda dovezli i pustili na Šantić i onda su oni se još i razmnožili i razišli se i ljudima štete prave. Pa to meni došlo tude, prikuću. Ubili mi dva ovna. I dvije ovce i jedno janje, onda mi je ovaca krepavalo kasnije što su bile ubijene. Da, to je istina. Samo on neće da to potvrde.